Odlazimo malo do Slavonije. Kolege iz dopisništva u Slavonskom Brodu pronašle su jednoga pjesnički raspoloženog svećenika. Pa pogledajmo o čemu se radi. Velečasni Pavo Mađarević, župnik župe Uznesenja Blažene Djevice Marije, po svjetovnom i duhovnom radu doista je neobična osoba. Za svoju pastvu, ali i sve kojima je potrebna duhovna terapija, ima toplu riječ. Uz sva redovita crkvena događanja trebalo je osmisliti puno toga na široj razini da bi se čovjeka zahvatilo cjelovito. To mi je bilo jako, jako važno. Tako da sam se upustio upravo u te teme i kroz takozvane tribine utorkom, to su bile prve župne tribine, zatim biblijski susreti gdje sam uvodio ljude u čitanje Biblije, pa euharistijska klanjanja odmah četvrtkom. Dakle, razine, na svim razinama kontakti, djecu zahvatiti cjelovito, tu je ta područna škola. Velečasni Mađarević kaže da mu je život promijenio susret s belgijskim teologom, svećenikom Philom Bosmansom, čije jednostavne misli čita cijeli svijet, bez obzira na vjeru. Želja mu je bila približiti optimizam i nadu i hrvatskim čitateljima. Ono što je mene očaravalo kod toga čovjeka, to je ta ljubav prema čovjeku, ljubav prema malome čovjeku, taj način kako tom čovjeku prići i kako tog čovjeka oduševiti, kako tog čovjeka čuti, kako tog čovjeka razumjeti i kako tom čovjeku pomoći. Pavo Mađarević već je dugo župnik, prvo u Sremskoj Mitrovici, sada u Slavonskom Brodu, ali ide u korak s vremenom. Župa ima internetsku stranicu, rado ga slušaju u radijskim emisijama, tiska knjige, a s ekipom mladih stručnjaka radi i filmove. Posljednje djelo bilo je o biskupu Štadleru. Sve to radi moje svećeničke službe i sve je to izazov u mojoj svećeničkoj zadaći. Ja sam zapravo imao prigodu da sam puno toga upoznao što možda drugima nije pruženo kao prilika, pa sam to i dobro iskoristio. Recimo, stjecajem okolnosti, malo sam dublje ušao u njemački jezik, pa sam mogao sa tog područja donositi dobre sadržaje. Imao sam mogućnosti da, recimo, napravim svoj mali tonski studio, jer mojih 15 godina na Radio Brodu i na Radio Slavoniji zapravo bi otišao u eter, zaboravljen bio, a kroz tonski studio to su zapravo nastale poruke koje će ostati trajno, da ne kažem vječno. Želja mu je, kaže, prije nego ode iz župe, cijeli kompleks koji je započeo raditi dovesti do terapijskog centra. Mjesta gdje će utjehu naći potrebiti, oni koje je pritisnulo breme svakodnevnog života i u kojem bi čovjek ponovno podigao pogled i gledao drugima ravno u oči. Župa Dolina kod Bosanske Gradiške teško je stradala tijekom prošloga rata. No župa živi dok je se sjećaju njezini vjernici. Jedan vjernik pronašao je način kako može svoju župu održati živom. Milorad Oršulić-Mican iz Doline kod Bosanske Gradiške jedan je od 1300 vjernika iz te župe koji su tijekom Domovinskog rata prognani iz svojih sela. Da se ne zaboravi rodni kraj u kojemu sada živi tek 20 starih katolika, pokrenuo je 1996. sa župnikom Milivojem Kneževićem i Fradamirom Šokićem glasilo Suza Dolinska. Ispočetka je izlazila 3 puta godišnje. Bilo je to o Uskrsu, o Velikoj Gospi koja je zaštitnica Doline i o Božiću. I sve tako do 2001. Od tada je počelo izlaziti kao godišnjak i sve permanentno izlazi do danas. Osim informacija o zbivanjima tijekom godine, Suza Dolinska donosi demografsku statistiku, prati život i rad raseljenih te stalnu rubriku o Dolini kao bogatom arheološkom nalazištu. Zatim na bogatstvo običaja, narodne nošnje, narodne pjesme, bećarca dolinskoga, da to sve sačuvam, da veo zaborava ne bi prekrio, a donosimo i popise iz starih knjiga, iz matica. Taj časoslov Suza Dolinska je toliko Dolince upoznala s Dolinom, s njezinom prošlošću, događajima, običajima koje oni dok su živjeli u Dolini uopće nisu znali. Milorad kaže da su u Suzi Dolinskoj zabilježili i sve najvažnije događaje za Hrvate katolike u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini od posjeta svetih otaca Ivana Pavla II. I Benedikta XVI. Bili smo i na proglašenju blaženih naših dragih mučenika, kardinala Alojzija Stepinca u Mariji Bistrici
drinskih mučenica, nedavno je pretprošle godine u Sarajevu, Blaženog Ivana Merca u Banja Luci. Do sada je izišlo 29 brojeva Suze Dolinske. To je više od 3000 stranica pisanog materijala o župi Dolina. Zahvaljujući darovateljima, glasilo se tiska u 650 primjeraka. A veliku potporu i moralnu pa i materijalnu imamo od kardinala Vinka Puljca, koji je do prije rata tako bio župnik u Bosanskoj Gradiški i bio je česti gost u Dolini, biskupa Monsignora Franje Komarca i njegovog pomoćnog biskupa fra Marka Sernena. Pomogli su i požeški biskup Anton Škvorčević i splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić. Milorad je i autor monografije Dolina u prošlosti i sadašnjosti. Izdana je u povodu 80. obljetnice župe Dolina do 2000. jubilarne godine i mlade mise našega patra Damira Šopića. On je onaj koji to sve sabire, razgovara s ljudima, slika, ide, hodočasti. Vjerujem, noći provodi uređujući i skupljajući materijal za Suzu Dolinsku. A uz to je zaposlen čovjek, uz to je obiteljski čovjek. Mican upravo kao hodočasnik bilježi mnoge događaje. Kao Marijin štovatelj krenuo je najprije do bližih svetišta, a onda se iz Okučana pješice uputio i u Međugorje na put dug 370 km. I onda je to bilo prepreke su savladane, ja sam tada i sam krenuo na Udbinu u povodu Blagoslove crkve hrvatskih mučenika, u Sarajevo u povodu beatifikacije drinskih mučenica. Kao jedan od organizatora danonoćnog čitanja Biblije u župnoj crkvi Svetog Vida u Okučanima, Milorad Oršulić Mican počeo je skupljati Biblije. Do sada imam na 26 jezika, u negdje 80 knjiga. Najdraža me Isusovom jeziku aramejskom. Su Dolinskom Milorad Oršulić i suradnici skupljaju prognane katolike župe Dolina raseljene diljem svijeta i pomažu im da ne zaborave svoj rodni kraj i svoje korijene. Nakon zanimljive priče iz Bosne imamo jednu zanimljivu priču iz Hercegovine. Pa pogledajmo što je ekipa emisije Pozitivno predvođena kolegom Miljenkom Karačićem pripremila ovoga puta. Ovo je širokobriješki umirovljenik Drago Soldo. U svoju malu sobu, ne veću od 20 kvadrata, smjestio je nekoliko stoljeća hercegovačke povijesti. Sve što su zub vremena i razni osvajači uspjeli uništiti ili prepustiti zaboravu, Drago je za posljednjih 15 godina uspio obnoviti. Imao sam puno slobodnog vremena, pa je to, ajde da se popuni vrijeme, onda nešto radio, kao primjera radi da popuniš vrijeme i hobi. Međutim, taj hobi je prišao nekako naviku da se radi više, a cilj mi je bio da se napravi nešto što je bilo u prošlosti da bi mogli unuci, djeca da vide kako se živilo, šta se radilo i tako. S obzirom da ja i žena imamo 3 djece, 7 unučadi. Dragin ručni rad, urađen od prirodnih materijala, doimlje se stvarnim. Makete starih kuća bude emocije na davna vremena. Ovako je izgledala Dragina rodna kuća u Rakitu. U njoj je drveni namještaj ovako izgledao. A ovako je prije pola stoljeća bilo na izvoru rijeke Lištice u Borku. Kamene mlinice ostale su samo u sjećanjima starijih i na Draginim minijaturnim maketama. U ranije doba i teško se živilo, ali se sretno živilo, što ja mislim i današnjem naraštaju treba da bude jasno da nije sve u novcu, nego treba sretan biti i živjeti ono što imaš. Svoje radove, za jedne umjetnička djela, za druge samo suvenire, Drago radi s mnogo ljubavi i pažnje. Vrlo često koristi motive iz kulturne i duhovne baštine svoga kraja. Na djevojačku škrinju, u kojoj su djevojke prilikom udaje nosile svoje ruho, vješto je ukomponirao i baščansku i humačku ploču i motive s krstionice i pročelja više crkvi. Posebno dojmljiv je rad žene s krunicom od lijevanog željeza. Kod nas su se uvijek je bila na prvom mjestu, pa su žene imale krunicu u ruci. Tako da bi ovdje je prikazana u nošnji koja je bila na tronošcu stocu, drži krunicu i moli Boga. To je uvijek se molilo, tako da je taj motiv bio iz mojih sjećanja da je to tako. Dragini radovi vrlo pozitivne kritike doživjeli su na izložbama u Zagrebu, Austriji, Njemačkoj i Kini. Nema države u svijetu u koju nisu dospjeli. O hercegovačkoj prošlosti malo je pisanih tragova.
no mali Dragini isječci bar malo popunjavaju tu prazninu. Kada ljudi redovito čitaju Bibliju, onda im se nameću različiti upiti i dileme. Zato mi pronalazimo teologe kojima postavljamo takva pitanja. Jesu li isti Bog u Starom zavjetu i u Novom zavjetu? Naime, na prvi pogled kao da se razlikuju. Bog je isti u Starom i u Novom zavjetu, ali naša percepcija, ono kako čovjek doživljava Boga se razlikuje. A i dragi Bog se onda prilagođava takvom načinu shvaćanja čovjekovome. Kako ste mogli čovjeku iz pećine, na primjer, objasniti da ga Bog voli? Pa Boga voli i on će to doživjeti i osjetiti ako ga zaštiti od one životinje, da ga neka životinja ne pojede ili neki neprijatelj iz susjednog plemena da ga ne potuče. Tako se i u Starom zavjetu ljubav Božja se izražavala kroz pobjede koje su ostvarivali nad svojim neprijateljima, kroz zaštitu koju su na takav konkretan način doživljavali. Međutim, nije to ideal onoga što je Božja ljubav i milosrđe i zato se govori o punini vremena koja se morala iščekivati da bi Bog mogao onda objaviti do kraja svoju narav koju nam je objavio Isusu Kristu. A ta narav je i ta ljubav je tolika da zapravo trebamo ljubiti svoje neprijatelje. Ali nije čovjek spreman čak i na osobnoj razini to prihvatiti koliko mora iz onog pećinskog stadija još doći do te civiliziranije razine. Zato je važno družiti se s Božjom riječi da bi upoznali kako Bog djeluje, kako se nama prilagođava i da bi ga onda mi mogli bolje upoznati što je on i kakav je on zapravo. Jedna od redovitih rubrika emisije Pozitivno su i zanimljive prezentacije koje nam šaljete. A mi ih uz pomoć kolegice Ive Lerotić priredimo i zajedno podijelimo s vama. Jedne noći usnula sam kako hodam obalom mora s mojim Gospodinom. Pred očima mi je poput bljeska prošao cijeli život. Smjenjivala se slika za slikom, događaj za događajem, ali uvijek sam u pijesku vidjela tragove 2 para stopala. Jedan je pripadao meni, a drugi par mojem Gospodinu. Kada je nestalo iz zadnje slike, osvrnula sam se i s čuđenjem ustanovila da se na mnogo mjesta u pijesku vide tragovi samo jednih stopala. Bilo je to upravo kada sam prolazila kroz najteža razdoblja